7 puta 8. 56. Glavni grad Brazila. Brazilija. Koliko ima kontinenata? 7. Koja je kemijska formula za vodu? H2O. Koji je najveći organ u ljudskom tijelu? Koža. Nabroj 3 države koje počinju slovom S. S. Sa S. Aha. Srbija. Senegal i Sjedinjene Američke Države. Ko je glumio u Fight Clubu? U Fight Clubu. Brad Pitt. Znaš još nekog možda? Za bonus. Brad Pitt i... kako se zvao? Shame on me. Koliko godina ove godine puni netko tko je rođen 1988? 1988. 88. Puni 37 godina. Koliko boja ima duga? 7. I koja rijeka prolazi kroz London? September. Sve točno. Da. Sve točno. Evo ga, glavni pobjednik. Lovi. Hoće biti dobra? Jel? Elije. To. Gledajte Vojo.